Ja sam izuzetno kritična prema aktualnom predsjedniku i kritizirala sam njegov odnos prema Ukrajini u ovoj situaciji. Međutim, isto tako želim biti pravedna i tu treba naglasiti da ovo nije pitanje toga kakvu politiku predsjednik provodi na temelju čega će negdje biti ili ne biti pozvan, nego je pitanje njegovog legitimiteta i činjenice da je on još uvijek predsjednik Republike Hrvatske. Samom svojom dužnošću on bi trebao biti pozvan na taj summit. Ukoliko je riječ o jednoj geografskoj odrednici i činjenici da pozivamo sve predsjednike koji se nalaze u okruženju, onda je razumljivo da je pozvani predsjednik Republike Srbije, bez obzira što mi mislili o njemu. Međutim, iz perspektive hrvatske politike, bilo bi korisno promisliti da li mi njemu time pomažemo ili štetimo. Jer on je tu u puno nezgodnijoj situaciji nego što smo mi zbog činjenice da smo ga pozvali. Zato što će morati zauzeti jasan stav prema Ukrajini, a time i prema zapadnim saveznicama u odnosu na svoj stav prema Rusiji. Dakle, činjenica da je Vučić pozvan da dođe u Dubrovnik ne škodi Republici Hrvatskoj, nego prije svega iz percepcije srbijanske politike može za njega biti vrlo problematična. A što se tiče predsjednika Republike Hrvatske, on je predsjednik Republike Hrvatske, što god mi mislili o njegovom djelovanju, prema kojem sam izrazito kritična, zbog čega se i kandidiram za funkciju predsjednice Republike Hrvatske i o čemu će građani vrlo skoro donijeti svoj konkretan sud, kao predsjednik Republike Hrvatske on bi trebao biti pozvan na taj summit, jednako kao i svi drugi predsjednici zemalja koje se nalaze u okruženju. U tom smislu ovo vidim isključivo kao nastavak i načinja i jedne detinaste svađe koja prije svega Republiku Hrvatsku i njezinu vanjsku politiku dovodi u izrazito nezavidan položaj. Dakle, ovo nije šteta za predsjednika Republike Hrvatske koji će vjerojatno u ovoj situaciji time pokušati politički poantirati da bi sebe napravio žrtvom, a suodgovoran je za ovaj kaos u vanjskoj politici, nego je prije svega šteta za Republiku Hrvatsku jer pokazujemo svim drugim zemljama u okruženju jedno snažno nejedinstvo koje nas čini sigurnosno vrlo ranjivima. Jeste li čuli što je rekao jučer predsjednik Milanović na koji način je išao opravdati ovaj svoj stav oko misije koja bi trebala biti u Njemačkoj? Zapravo je na neki način insinuirao da su vojnici NATO saveza već u Ukrajini. Pojednostavljeno, pretpostavljam da je on insinuirao da je NATO ušao u rat sa Rusijom. Ukoliko je to njegov stav, on bi ga trebao detaljnije obrazložiti i obrazložiti sve konsekvence koje proizlaze iz toga stava, odnosno činjenicu da on možda smatra da Hrvatska treba izaći iz NATO saveza. Jer koja je poruka toga ako on kaže da sada dolazi do prijelomne točke, što je suprotna interpretacija onoj koja dolazi iz Banskih dvora, zbog čega ovo postaje vrlo problematično za sve građane Republike Hrvatske koji ne mogu zbog nedostatka informacija ocijeniti što je točno istina i koja je perspektiva NATO djelovanja, on bi u toj situaciji trebao obrazložiti što smatra da će Hrvatska u perspektivi činiti. Treba li Hrvatska izaći iz NATO saveza? Ili će Hrvatska činiti i ono što čine ostale NATO saveznice? Vi pitali to kao veći problem za globalnu sigurnost jer insinuirate da je NATO savez u tom ratu je prilično opasno za cijeli NATO savez i Europu, posebno bez nekih dokaza? Ovdje se radi o dvije vrlo različite interpretacije istih činjenica. Jedino predsjednik Republike Hrvatske, i to ono što od početka naglašavam, i predsjednik vlade, s obzirom na odnos prema vojsci i odnos prema sigurnosnim službama, imaju sve informacije koje su potrebne da bi mogli donijeti jasan sud o tome što je točno ova NATO operacija, koje su perspektive njezinog djelovanja. A činjenice da njih dvojica imaju toliko različite interpretacije, od toga da je riječ o tek jednoj misiji u nizu gdje će se pojednostavljeno pakirati konzerve, do toga da je riječ o direktnom ulasku NATO u rat, dakle to je potpuno različito i sa potpuno različitim i opasnim posljedicama pokazuje da je riječ o politikanskom djelovanju. Građani Republike Hrvatske, pa ni saborski zastupnici, zbog nedostatka informacija ne mogu jasno procijeniti tko je od njih u pravu, ali sigurno je da ovako ponašanje iz perspektive Republike Hrvatske najviše šteti njezinom međunarodnom ugledu i njezinim građanima. I zbog toga hitno treba prestati. Dakle, ako Zoran Milanović smatra da je NATO sada, po prvi puta, bez obzira što je prethodno slao i vojnu i humanitarnu pomoć, ovim postupkom direktno ušao u rat, onda mora reći koje su posljedice za Republiku Hrvatsku tog njegovog stava. A prije svega, kada se govori i o tome što će činiti NATO savez i o tome što će činiti Hrvatska u okviru NATO saveza, pa i koje zemlje bi Hrvatska trebala priznati,
To su vanjsko-politički stavovi koji se ne tiču nečije kandidature za predsjednicu Republike Hrvatske, nego stava institucije Republike Hrvatske u slučaju aktualnog predsjednika. Kada aktualni predsjednik daje stav, to nije samo njegov stav, nego stav institucije. Ovo naglašavam zato što je tu bitno da njegov stav, koji je ujedno i stav Republike Hrvatske, bude usuglašen s Banskim dvorima, jer oni sukreiraju vanjsku politiku. Znači, nije uobičajeno u razumnim zemljama da imaju odvojene stavove onih koji sukreiraju vanjsku politiku. I to je najveći problem svega ovoga što se trenutno događa. Ne postoji nikakva komunikacija, štetu trpi Republika Hrvatska i u konačnici mi ćemo imati ozbiljne sigurnosne posljedice ovakvog istupanja.